Pozdrav svima pčelarima i vrtlarima. Početak studenog je i 30. vikend u sezoni. Vrt smo pokrili sjenom i time ga pripremili za zimovanje, a i za iduću sezonu. Pogledajte šta smo snimili. Uživajte! Jesen je u punom zamahu i mi trebamo pripremiti vrt zapravo za iduću sezonu. Ovo je dio vrta gdje uzgajamo uglavnom biljke koje nam su ljetne biljke, znači paradajz, paprika, krastavci, grah i ove sve ostatke tih biljaka ćemo maknuti. Znači ovo je kukuruz, s njega ćemo skinuti lišće, a stabljike ćemo maknuti. Paprika je ovdje, od paprike ćemo maknuti sve kolje, vezice, same biljke, također i od graha sve mičemo da nam ostane sve prazno. Ova trava koja je nikla dolje i koja je zapravo već prilično velika, evo mrtva kopriva već cvate, to ćemo ostaviti i jednostavno ćemo sve pokriti s ovim sjenom koje smo pripremili. Ovu papriku nam je jako napala bila srna, evo pojela je sve vrhove, znači nemamo šta s njom čekati, skidamo vezicu, papriku čupamo, ide van, skidamo njen kolac i to je to. I tako redom očistimo sve da ostane skroz prazno. Bitno nam je ukloniti naravno sve ove vezice, a evo ima još nešto i paprike za ubrati koja će se dobro iskoristiti. Nije najljepša, ali je zadnja pa će se dobro iskoristiti. Tri vikenda nam je trebalo da očistimo ovaj ljetni dio vrta. Maknuli smo apsolutno sve, ostalo je još nešto fizalisa, evo krasno je zelen. Plodići još zriju, super izgleda i imamo nešto paprike koja isto ima nešto na sebi plodova, pa nek bude do mraza, nek probamo dočekati još nešto plodova. Tamo je još hrpa sjena koja čeka da to bude maknuto pa da povučemo i tu hrpu sjena znači na vrt. Debljina sjena koja je raspoređena po vrtu je oko 20 cm, evo to je to. Znači, evo tako jedan sloj. Tako je po cijelom vrtu. Moramo računati da to sjeno na vrtu ostaje oko 6 mjeseci. Znači imamo cijeni studeni, prosinac, siječanj, veljača, ožujak i dobar dio travnja, ako ne i cijeli travanj, ovisni kako će kretati proljeće, jer će biti u najavi kasni mrazevi ili neće biti. Ovdje se radi o zreloj travi, znači travi koja sadrži sjemenke, međutim ja se tih sjemenke zapravo ne bojim na vrtu, ne bojim se da će mi se osjemeniti, da ću imati previše korova, zato što svaku biljku koju posadim na vrt, ja ju i tako malčiram. Malčem sprečavam prorast tog korova. Jako volim to sjeno jer smatram da donosi puno više nego što bi donosila slama i slamu nikada ne stavljam na vrt, doduše ni nemam je. Ne stavljam iz jednog prostog razloga zato što mislim da slama sadrži dosta herbicida jer se nažalost kod nas u uzgoju slama tretira protiv korova. Ovo mi se čini puno bolje. Prednost slame je zato što nema sjemenki koje mogu proklijati. Otpad s vrta, nazovemo to tako, zapravo sve one velike biljke su nam tamo na hrpi. To nam je kompostna hrpa. Sve biljke koje smo skinuli s vrta, znači imamo ovdje paprike, imamo kadifice, paradajzi, krastavci, sve nam je tu na hrpi. Ja u pravilu niti stižem, niti želim to nešto sjeckati jer ovo će ovako ostati oko 2 godine. Ovdje ima i nešto lišća od oraha jer tu nam je evo orah i to nam pada. Nastojimo maknuti to lišće s vrta, ali nekud moramo s njim. To lišće od oraha na vrtu ne smije ostati, sadrži jugin, znači tvar koja nepovoljno djeluje na rast biljaka i treba joj oko 2 godine da se razgradi. Za te 2 godine će se razgraditi svi ovi ostaci biljaka, tako da jednostavno to tu bude stajalo.
Na tim ostatakama biljaka ima nešto zemlje koje će potaknuti mikrobiološku razgradnju i to je zapravo tako složeno i tako stoji sad tu u ćošku vrta i ne smeta nikome. Znači što zapravo očekujemo da se dogodi ispod sjena? Evo ovako. Znači ovo je sjeno koje ovdje stoji od prošle godine i vidimo kako ima krasan jedan humusni sloj. Evo ovako će se razgraditi sve to za nekakvih 6, 7, 8 mjeseci. I to nam je zapravo sloj u koju sadimo biljke. Evo, dogodila se totalna razgradnja, sve to izgleda zapravo savršeno. Zemlja je dobra, mrvičasta. Evo, to očekujemo da će se dogoditi na cijelom vrtu. Ima dovoljno vremena za ovakav proces. Vrt je pokriven, vrt će ovako zimovati, znači vrt će se odmoriti malo od nas, mi ćemo se odmoriti od njega, a pod sjenom će se odviti svi procesi razgradnje koji su potrebni da se pokriju. Ono što ćemo mi od zgora vidjet ćemo polako da ovo sjeno nestaje, da se ove dugačke niti sjena skraćuju, doslovce prepolavljaju i zapravo može se dogoditi čak gdje sam manje sjena uspjela navući da ostaju dijelovi goli, zato mi je ostalo tamo još na hrpi sjena pa kad se bude vidjelo gdje fali sjena tu ću još potegnuti. Bitno je da je vrt pokriven, ako nije pokriven odmah nam prorasta korov i jednostavno taj dio nam ostane nenahranjen. Znači procesi na vrtu će se ovaj puta odvijati bez nas. Za razliku od donjeg vrta kojeg pokrivamo i spremamo za mirovanje, zimsko mirovanje, ovo je jesenski vrt, a i to će biti rano proljetni vrt gdje je evo, život buja, jako je sve skupa zeleno. Čega ima? Ima kineskog zelja, ima endivije, ima nešto rotkvica i ovo što je niklo je goruščica, ona se sama zasijava i jako nam je nikla blitva. Blitva se sama zasijava po vrtu. Ostavim nekoliko biljaka koje odu sjeme na vrtu, znači ovo je blitva koja nam daje sjeme. I svaki put kad nešto sadim, sijem, jednostavno skinem nekoliko i doslovce bacim po vrtu. Ona blitva koja mi nikne gdje mi paše ostaje, gdje mi paše blitva koja mi ne nikne gdje paše bude ovako presađena u redove. Tu ima i salate, zimske salate, evo i ona je presađena u redove, iz nje koja blitva, a ima još i nevena, neveno je nikad bolje. Uglavnom, ovaj dio vrta ne malčiram jer me dosta tu ugrožavaju puževi, ali ovo što je pripremljen malč uz taj vrt, znači kako ćemo šta micati s vrta, kako će se koja gredica oslobađati, tako jednostavno potežem taj malč na vrt. Ovo je najsunčaniji dio vrta i tu će na proljeće doći one prve kulture koje traže puno topline. Takav je plan, vidjet ćemo. Voljeli bi da se pretplatite na naš kanal. Za vas je pretplata besplatna, a nama je poticaj za daljnji rad. Dakle, samo kliknite na pretplati se.